Halilović prema Ahmetoviću, Sipović pored njega uspio stići Ahmetović, Velkovski 0-2, kakva nepažnja sada željezničarove odbrane. Sipović je gradio loptu, vjerovatno mislio da će Mersudin Ahmetović odustati, a pogotovo je zakašnjela reakcija Stevanovića koji nije ispratio Velkovskog i kapiten Sarajeva je poslao loptu u mrežu. Za 5 minuta Sarajevo dolazi do velikih 0-2 na Grbanici. 10. gol Velkovskog ove sezone u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Jučer je bio vrlo skroman na konferenciji za novinare u Sarajevskoj vijećnici jer zna kako igrati vječite derbije, nije želio ništa prognozirati ovaj makedonski reprezentativac, a eto sada je pogodio mrežu ova željezničara. Lijepo Amar Amanović, međutim nije prošao drugi dribling, sada Halilović, vraća mu se lopta.